U ovom svijetu oko nas prepunom izazova, čini mi se sve nužnijim postavljati pitanja o raznim problemima. Zašto su nam važna gibanja proteina? I što doktori znanosti rade u privredi? Odgovore sam potražio između Erlangena i Zagreba, prateći teorijsku fizičarku Anu Sunčanu Smith, dobitnicu Europskog Oskara za znanost. Ja sam Ivan Đuričić, putujem svijetom i upoznajem vrsne hrvatske znanstvenike u potrazi za onim trenutkom kad konačno kažemo aha.